U Magdaleni radim od prvog dana, od 15.9.2007. godine. Ovdje sam zapravo najveći dio svog kirurškog života. Došao sam u prvoj ekipi koja je počela raditi na kirurgiji u Magdaleni. Ja kad razmišljam zbog čega sam se odlučio postati liječnik, djelomično je obiteljsko nasljeđe jer mi je otac liječnik, a djelomično kako sam bio sklon prirodnim znanostima, cijelo vrijeme sam imao nekakav osjećaj, nešto me vuklo prema medicini, a kasnije kad se već nađete u tome, ako se nećete u potpunosti posvetiti svome poslu, onda bolje da se čovjek time ne bavi. Posao srčanog i vaskularnog kirurga, to su poslovi koje ja obavljam, zahtjeva veliku predanost, zahtjeva veliku ljubav prema poslu kojim se čovjek bavi i zahtjeva jednu dosljednost i upornost. Svako ko se odlučuje na ovaj posao mora znati da će najveći dio svoga vremena i života provesti u bolnici sa radom sa svojim kolegama i sa pacijentima, a da će ostatak svog života morati koncentrirati i pokušati posvetiti najbolje što može svojoj obitelji ili okruženju u kojem živi. Ono vrijeme kad ne radimo, znači ono vrijeme kad imamo slobodno, kad je s obzirom na količinu opterećenja koju mi imamo i stresa i pritiska kojem smo izloženi, najviše posvećujem svojoj obitelji, svojoj supruzi i 3 djece. Ono što mene najviše opušta u nekako baš moje slobodno vrijeme je čitanje i druga stvar je boravak u prirodi, najčešće sa svojim psom, u svakodnevnim višesatnim šetnjama. Spašavanje, odnosno pomaganje ljudima je jedan prekrasan osjećaj. Najveća privilegija da zapravo ono za čime zarađujete svoj život, vi zapravo pomažete ljudima. Ja ne znam bolje zanimanje koje bi moglo opisati tu veselje i sreću koju čovjek osjeća kada pomogne nekome koji je u potrebi.